Jeste li ikada osjetili snažnu glavobolju nakon napornog dana? Ili možda bol u leđima koji se pojavio niotkuda? A šta ako vam kažem da vaše tijelo zapravo vrišti, pokušavajući vam reći nešto što vaš um ignoriše? Danas ću vam otkriti nešto što ljekari često propuste spomenuti: 9 bolesti koje nastaju isključivo zbog našeg mentalnog stanja. Ono što ćete čuti moglo bi zauvijek promijeniti način na koji gledate na svoju bol. Ostanite sa mnom do kraja, jer ću vam otkriti kako jedno jednostavno pitanje može prekinuti začarani krug boli i stresa koji vas muči godinama. Dobrodošli nazad. Ovo je mjesto gdje zajedno istražujemo najdublje veze između našeg uma i tijela. Danas ću vam govoriti o nečemu što me godinama fascinira i što sam lično iskusio, kako naše misli, brige i emocionalna stanja direktno uzrokuju fizičku bol i bolest. Prije nego što započnemo, želim da znate da nisam samo prikupio informacije za ovaj video. Proveo sam mjesece razgovarajući sa stručnjacima, proučavajući najnovija istraživanja i, što je najvažnije, razgovarajući sa ljudima koji su na vlastitoj koži iskusili kako njihove emocije stvaraju fizičke simptome. Zamislite sljedeće: budiš se ujutro sa bolom koji ne možeš objasniti. Odlaziš kod ljekara, radiš sve moguće pretrage, a rezultati pokazuju da je sve u redu. Sve je u vašoj glavi, kaže ti ljekar. I znate šta? U pravu je, ali ne na način koji misli. Naše fizičko zdravlje i mentalno stanje nisu odvojeni svijetovi, već dva lica istog novčića. Kada jedan aspekt pati, drugi će neizbježno pokazati znakove. Danas ćemo istražiti 9 specifičnih načina na koje vaše tijelo manifestuje emocionalni teret koji nosite i, što je još važnije, kako prepoznati te signale i što učiniti povodom njih. 1. Bol u glavi. Počnimo od vrha našeg tijela, glave. Nije slučajnost što kažemo da nas nešto boli glava kada je situacija stresna. Hronične glavobolje i migrene među najčešćim su fizičkim manifestacijama stresa u našem društvu. Prema istraživanju objavljenom u časopisu Neurologija 2022. godine, osobe koje redovno doživljavaju visoke nivoe stresa imaju 70% veću vjerovatnoću da će patiti od hroničnih glavobolja. Ali zašto se to događa? Kada smo pod stresom, naše tijelo oslobađa hormone stresa poput kortizola i adrenalina. Ovi hormoni uzrokuju stezanje krvnih žila u mozgu, što može dovesti do smanjenog protoka krvi i kiseonika. Rezultat: pulsirajuća bol koju poznajemo kao glavobolju. Dozvolite mi da podijelim priču Marije, 35-godišnje računovođe koju sam intervjuisao za ovaj video. Marija je patila od migrena koje su je onesposobljavale barem 2 puta mjesečno. Ljekari su joj prepisali različite lijekove, ali olakšanje je bilo privremeno. Tek kada je počela voditi dnevnik svojih glavobolja, uočila je obrazac. Migrene su se pojavljivale nakon intenzivnih perioda rada i brige. Shvatila sam da moje tijelo pokušava da mi kaže da usporim, rekla mi je. Moj um je mogao ignorisati stres, ali moje tijelo nije moglo. Marija je počela prakticikovati svjesno disanje i 15-minutnu meditaciju svako jutro. Nakon 2 mjeseca, frekvencija njenih migrena smanjila se za 60%. Nakon 6 mjeseci imala je samo jednu migrenu, i to nakon posebno stresnog događaja u porodici. Šta možete učiniti ako patite od hroničnih glavobolja? Prvo, vodite dnevnik vaših glavobolja. Bilježite kada se pojavljuju, šta ste radili prije toga i kako ste se osjećali. Drugo, naučite tehniku dubokog disanja. Jednostavno udahnite kroz nos dok brojite do 4, zadržite dah dok brojite do 4, izdahnite kroz usta dok brojite do 6. Ponovite 10 puta kada osjetite da stres raste. Treće, razmislite o uvođenju redovne fizičke aktivnosti u vašu rutinu. Čak i brzo hodanje od 20 minuta može značajno smanjiti nivo stresa. Zapamtite, kada vaša glava boli, vaše tijelo vam govori: usporavam i obrati pažnju na svoju mentalnu energiju. 2. Bol u vratu. Spustimo se malo niže, do vrata. Jeste li ikada čuli izraz: ovo mi je za vratom? Nije slučajnost što koristimo ovu metaforu za ono što nas opterećuje. Bol u vratu često je povezan sa poteškoćama u opraštanju i bilo drugima ili sebi. Naše emocije, posebno one koje držimo duboko zakopane, moraju negdje otići. Kad ne oprostimo, držimo tenziju u tijelu, a vrat je često meta.
Prema studiji provedenoj na Univerzitetu u Minhenu 2019. godine, pacijenti sa hroničnim bolom u vratu pokazivali su znatno više nivoje potisnutog bijesa i neriješenih emocionalnih konflikata od kontrolne grupe. Dozvolite mi da vam ispričam priču Davida, 42-godišnjeg programera. David je godinama patio od ukočenosti vrata koja je bila toliko intenzivna da često nije mogao okrenuti glavu bez bola. Nakon brojnih fizikalnih terapija koje su pružale samo privremeno olakšanje, njegov terapeut ga je pitao jednostavno pitanje: kome trebate oprostiti? David se nasmijao na ovo pitanje, ali te večeri, dok je razmišljao o tome, shvatio je da već 15 godina nosi duboku ljutnju prema svom ocu. Nakon što je odlučio potražiti pomoć terapeuta za svoje emocionalne povrede, njegova bol u vratu počela je polako nestajati. 6 mjeseci kasnije, prvi put nakon više od decenije, David je mogao okrenuti vrat bez ikakvog bola. Šta možete učiniti za bol u vratu? Započnite pisanjem pisma oproštenja osobi koja vas je povrijedila. Ne morate ga poslati, ali artikulišite svoje emocije. Praktikujte svjesno opuštanje vrata i ramena više puta tokom dana. Razmislite o vježbama koje jačaju vezu između uma i tijela, poput joge ili tai chia. Kada vaš vrat boli, vaše tijelo vam šapuće: vrijeme je da pustiš prošlost i pogledaš naprijed bez tereta. 3. Bol u ramenima. Ramena nose teret svijeta, zar ne? Barem tako kažemo kada je neko opterećen problemima. Bol u ramenima često ukazuje na to da nosite preveliki emocionalni teret. Možda preuzimate previše odgovornosti, brinete o svima oko sebe ili se borite sa osjećajem da morate sve sami. Fascinantno istraživanje objavljeno u časopisu Psihosomatska medicina pokazalo je da osobe sa hroničnim bolom u ramenima pokazuju znatno više nivo TZV. Preuzimanje odgovornosti u psihološkim testovima u poređenju sa kontrolnom grupom. Ana, majka 3 djece i direktorica marketinške agencije, došla je na razgovor sa mnom sa vidljivom napetošću u ramenima. Imam osjećaj kao da nosim cijeli svijet na svojim leđima, rekla je. Kod kuće sam majka, na poslu sam lider, a za sebe nemam nimalo vremena. Nakon što je sa terapeutom radila na postavljanju zdravih granica i naučila da traži pomoć, Anina bol u ramenima značajno se smanjila. Najteže mi je bilo naučiti reći ne, priznala je. Ali kada sam počela dijeliti teret, moja ramena su mi zahvalila. Šta možete učiniti za bol u ramenima? Napravite listu svojih odgovornosti i razmislite koje od njih možete delegirati. Praktikujte samosaosjećanje. Svako jutro recite sebi: ne moram biti savršen, a dovoljno je da dam sve od sebe. Uvedite redovne masaže ili vježbe istezanja za ramena. Kada vaša ramena bole, vaše tijelo vas moli: podijeli teret. Nisi sam a u ovome. 4. Bol u gornjem dijelu leđa. Gornji dio leđa podržava naše srce, pluća, naše vitalne organe. Nije iznenađujuće da je bol u ovom području često povezana sa osjećajem emocionalne nepodržanosti. Istraživači sa Univerziteta u Torontu otkrili su zanimljivu vezu između nedostatka emocionalne podrške i povećanog rizika od hroničnog bola u gornjem dijelu leđa. Njihova studija, koja je pratila više od 1000 ispitanika tokom 5 godina, pokazala je da su oni koji su prijavili nizak nivo emocionalne podrške imali 40% veću vjerovatnoću da će razviti probleme sa gornjim dijelom leđa. Stefan, 38-godišnji arhitekta, došao je na našu sesiju vidno pogrbljen. Bol u leđima me muči već godinama, ali u posljednjih 6 mjeseci postala je nepodnošljiva, rekao je. Nakon dubljeg razgovora, Stefan je otkrio da se osjeća nepodržano u svom braku već duže vrijeme, ali je to potiskivao zbog djece. Nakon što je sa suprugom otvoreno razgovarao o svojim potrebama i zajedno su počeli raditi na svojoj vezi uz pomoć bračnog savjetnika, Stefan je primijetio postepeno poboljšanje u svom fizičkom stanju. Nisam očekivao da će razgovor o mojim osjećanjima uticati na moju fizičku bol, ali tako je bilo, priznao je. Šta možete učiniti za bol u gornjem dijelu leđa? Identificirajte područja u životu gdje se osjećate nepodržano i razmislite o koracima koje možete poduzeti. Proširite svoju mrežu podrške. Razmislite o pridruživanju grupama sa sličnim interesima ili hobijima. Praktikujte vježbe koje otvaraju grudni koš, poput joge ili pilates istezanja. Kada vas boli gornji dio leđa, vaše tijelo vas pita: ko te podržava u životu?
Da li dozvoljavaš drugima da budu tu za tebe? 5. Bol u donjem dijelu leđa. Statistike pokazuju da će oko 80% ljudi doživjeti bol u donjem dijelu leđa u nekom trenutku svog života. Ali ono što mnogi ne znaju je da je ova bol često povezana sa financijskim brigama i strahom od budućnosti. Donji dio leđa predstavlja našu podršku, naš temelj, baš kao što su financije često temelj naše sigurnosti u modernom svijetu. Studija objavljena u časopisu Ekonomija i zdravlje otkrila je značajnu korelaciju između financijskog stresa i prijavljene boli u donjem dijelu leđa. Moj klijent Marko, 53-godišnji građevinski radnik, patio je od intenzivne boli u donjem dijelu leđa koja se pogoršavala kako je njegova firma prolazila kroz financijske poteškoće. Ljekari su mi rekli da imam diskus herniju, ali nisu mogli objasniti zašto se bol pogoršava i poboljšava bez očitog fizičkog uzroka, objasnio je. Kada smo počeli istraživati povezanost između njegovih financijskih briga i fizičke boli, Marko je bio skeptičan. Međutim, nakon što je napravio konkretan financijski plan sa financijskim savjetnikom i počeo aktivno rješavati svoje dugove, primijetio je postepeno, ali značajno smanjenje boli. Još uvijek imam diskus herniju, rekao je, ali bol je sada podnošljiva. Čim sam preuzeo kontrolu nad svojim financijama, moja leđa su se počela opuštati. Šta možete učiniti za bol u donjem dijelu leđa? Napravite jasan pregled svoje financijske situacije, bez obzira koliko zastrašujuće to može izgledati. Potražite savjet financijskog stručnjaka ako se osjećate preplavljeno. Praktikujte afirmacije koje jačaju vaš osjećaj sigurnosti, poput ja sam siguran. Imam sve što mi je potrebno. Kada vas boli donji dio leđa, vaše tijelo vas upozorava, osjećaš se financijski nesigurno. Vrijeme je da se suočiš sa tim strahom. 6. Bol u laktovima. Laktovi su zanimljiv dio našeg tijela, oni nam omogućavaju fleksibilnost i pokretljivost ruku. Kada osjećamo bol u laktovima, to često ukazuje na otpor prema promjenama u životu. Nedavno istraživanje iz oblasti psihosomatske medicine pokazalo je da pacijenti sa hroničnim bolom u laktovima, posebno onim koji nije uzrokovan vidljivom fizičkom traumom, pokazuju značajno više rezultate na skalama koje mjere otpor prema promjenama i fleksibilnost. Elena, 45-godišnja profesorica, došla je na našu sesiju žaleći se na bol u oba lakta koji je trajao više od godinu dana. Fizikalna terapija pružala je samo privremeno olakšanje. Tokom naših razgovora postalo je jasno da je Elena bila duboko nezadovoljna svojim poslom, ali se bojala napraviti promjenu zbog financijske sigurnosti. Svaki put kada pomislim na promjenu karijere, osjećam paniku, priznala je. Nakon što je počela istraživati svoje opcije i napravila postupni plan za promjenu karijere, bol u njenim laktovima počela je jenjavati. Do trenutka kada je dala otkaz i prihvatila novi posao koji je više u skladu sa njenim strastima, bol je gotovo nestala. Moj ljekar je bio iznenađen, rekla je. Ali ja nisam. Znala sam da je moje tijelo bilo ukočeno jer je i moj život bio ukočen. Šta možete učiniti za bol u laktovima? Razmislite o područjima svog života gdje osjećate da ste zaglavljeni i napravite mali korak prema promjeni. Praktikujte prihvatanje neizvjesnosti kroz mindfulness vježbe. Izazovite sebe da svaki dan učinite nešto novo ili drugačije, koliko god malo to bilo. Kada vas bole laktovi, vaše tijelo vas potiče, budi fleksibilniji, dozvoli promjeni da uđe u tvoj život. 7. Bol u šakama. Naše ruke su alati kojima dodirujemo svijet, povezujemo se sa drugima, stvaramo. Bol u šakama često ukazuje na poteškoće u povezivanju sa drugima ili izražavanju sebe. Studija objavljena u časopisu Društvena psihologija i zdravlje otkrila je da ljudi koji pate od hroničnog bola u šakama koji nije povezan sa artritisom ili povredom često prijavljuju veće nivoe socijalne izolacije i poteškoće u izražavanju svojih potreba. Tokom intervjua sa Igorom, 40-godišnjim računovođom, saznao sam da njegova bol u šakama postaje intenzivnija tokom društvenih situacija. Primijetio sam da me ruke posebno bole kada moram ići na događaje gdje ne poznajem mnogo ljudi, rekao je. Igor je odlučio da se postepeno izlaže društvenim situacijama, počevši od malih okupljanja sa prijateljima. Također je počeo pisati dnevnik, izražavajući svoje misli i osjećanja koja je teško verbalizovao. Nakon nekoliko mjeseci primijetio je značajno smanjenje boli u šakama.
Shvatio sam da sam godinama potiskivao svoje pravo ja, rekao je. Kada sam počeo iskrenije komunicirati i dozvolio sebi da budem ranjiv, moje ruke su se počele opuštati. Šta možete učiniti za bol u šakama? Svjesno radite na produbljivanju vaših veza. Pozovite prijatelja na kafu ili se javite nekome koga dugo niste čuli. Praktikujte izražavanje svojih potreba i granica u odnosima. Razmislite o kreativnim aktivnostima koje uključuju ruke, poput slikanja, vrtlarstva ili sviranja instrumenta. Kada vas bole šake, vaše tijelo vas podsjeća, potrebno ti je više povezanosti. Pruži ruku drugima i dozvoli im da pruže ruku tebi. 8. Bol u kukovima. Kukovi su fascinirajući dio našeg tijela, oni nam omogućavaju kretanje naprijed, ali i stabilnost. U emocionalnom smislu, bol u kukovima često je povezana sa strahom od promjene i donošenja odluka. Istraživanje provedeno na Univerzitetu u Sidneju pokazalo je da pacijenti sa hroničnim bolom u kukovima koji nije uzrokovan artritisom ili drugom fizičkom dijagnozom često pokazuju obrasce izbjegavanja u donošenju životnih odluka. Moja klijentica Tamara, 32-godišnja dizajnerica, patila je od bola u desnom kuku više od 2 godine. Ljekari ne mogu pronaći ništa konkretno, rekla je. Rekli su mi da je to vjerovatno zbog dugog sjedenja, ali ja sam vrlo aktivna. Tokom naših sesija, postalo je jasno da je Tamara bila nesretna u svom braku već duže vrijeme, ali je odgađala donošenje bilo kakve odluke iz straha od promjene. Šta ako pogriješim? Šta ako završim sama, i često je pitala. Nakon što je počela raditi na svom strahu od promjene i konačno donijela odluku o svom braku, odlučila je potražiti bračno savjetovanje. Tamarin bol u kuku počeo se smanjivati. Prvi put nakon 2 godine mogla sam spavati na desnoj strani bez bola, rekla je sa olakšanjem. Šta možete učiniti za bol u kukovima? Identificirajte područja u životu gdje odgađate donošenje odluka i napravite mali korak prema jasnoći. Praktikujte vježbe koje povećavaju pokretljivost kukova, poput joge ili plivanja. Zapisujte svoje strahove vezane za promjenu i istražite jesu li utemeljeni u stvarnosti. Kada vas bole kukovi, vaše tijelo vas pita, gdje si zapeola u životu. Koja odluka čeka da bude donesena? 9. Bol u koljenima. Koljena nam omogućavaju da se savijemo, klečimo, pokažemo poniznost. Nije iznenađujuće da je bol u koljenima često povezana sa ponosom i egom. Izuzetno je zanimljiva studija objavljena u časopisu Psihološka medicina, koja je otkrila korelaciju između osobina ličnosti povezanih sa perfekcionizmom, rigidnošću i samokritičnošću i povećane učestalosti bola u koljenima koji nije uzrokovan povredom ili artritisom. Moj klijent Nikola, uspješan advokat u svojim 50. godinama, došao je sa hroničnim bolom u oba koljena. Testovi pokazuju blago trošenje hrskavice, ali prema riječima ortopeda, to nije dovoljno da objasni intenzitet bola koji osjećam, objasnio je. Tokom naših razgovora, postalo je jasno da je Nikola imao vrlo visoko mišljenje o sebi i poteškoće u prihvatanju vlastitih grešaka. Savršenstvo nije opcija, to je obaveza, bila je njegova mantra. Nakon što je počeo raditi na razvijanju poniznosti i samopraštanja, te se uključio u volonterski rad sa beskućnicima, Nikola je primijetio postepeno poboljšanje. Nikada nisam pomislio da će pomaganje drugima pomoći mojim koljenima, nasmijao se, ali evo nas ovdje. Šta možete učiniti za bol u koljenima? Praktikujte zahvalnost. Svako večer zapišite 3 stvari za koje ste zahvalni. Potražite prilike za volontiranje i služenje drugima. Radite na prihvatanju svojih nesavršenosti kroz afirmacije poput ja sam ljudsko biće koje raste i uči. Moje greške su prilike za učenje. Kada vas bole koljena, vaše tijelo vas podsjeća, savi se malo. Pronađi poniznost i opuštanje u nesavršenosti. Fascinantno je kako sve više naučnih istraživanja potvrđuje ono što su drevne tradicije znale hiljadama godina, um i tijelo su nerazdvojivo povezani. Prema istraživanju objavljenom u prestižnom časopisu The Lancet 2020. godine, hronični stres može dovesti do sistematske upale u tijelu, što se povezuje sa razvojem raznih bolesti, od srčanih oboljenja do autoimunih poremećaja. Gabor Mat, poznati ljekar i autor knjige Kada tijelo kaže ne, proveo je decenije istražujući vezu između stresa, traume i fizičkih bolesti.
Njegove studije pokazuju da su osobe koje potiskuju emocije, posebno ljutnju i tugu, pod znatno većim rizikom od razvoja hroničnih bolesti. Psihoneuroimunologija, relativno nova naučna disciplina, pruža sve više dokaza o tome kako naše misli i osjećanja direktno utiču na naš imunološki sistem. Studija provedena na Univerzitetu u Ohaju pokazala je da studenti pod stresom zbog ispita imaju značajno smanjenu aktivnost imunoloških ćelija u poređenju sa periodom kada nisu pod stresom. Još jedna fascinantna studija objavljena u časopisu Brain Behavior and Immunity otkrila je da pacijenti sa posttraumatskim stresnim poremećajem PTSP imaju značajno više nivoe markera upale u tijelu u poređenju sa kontrolnom grupom. Ovo pruža direktan dokaz da psihološka trauma može imati dugoročne fizičke posljedice. Harvardski neuroznanstvenik Sara Lazar otkrila je kroz svoja istraživanja da meditacija ne samo da smanjuje stres, već zapravo mijenja strukturu mozga. Nakon samo 8 sedmica redovne meditacije, učesnici su pokazali povećanje gustine sive materije u hipokampusu, području povezanom sa učenjem i pamćenjem, te smanjenje gustine u amigdali, području povezanom sa anksioznošću i stresom. Ono što sva ova istraživanja jasno pokazuju jest da naše tijelo ne laže. Dok naš um može racionalizirati, ignorirati ili potiskivati emocije, naše tijelo će uvijek naći način da nas obavijesti da nešto nije u redu. Dozvolite mi da vam ispričam i vlastito iskustvo. Prije 10 godina patio sam od hroničnog bola u donjem dijelu leđa koji me je često ostavljao prikovanog za krevet po nekoliko dana. Prošao sam kroz niz medicinskih pregleda, MRI-ja, rentgena i ljekari su pronašli samo blagu degeneraciju diska, koja nije mogla objasniti intenzitet bola koji sam osjećao. Jednog dana, dok sam bio na fizikalnoj terapiji, terapeut me je pitao nešto neočekivano: šta te najviše brine u životu trenutno? Bez razmišljanja, odgovorio sam: novac. Stalno brinem hoću li imati dovoljno za porodicu. To je bio trenutak prosvjetljenja. Moja financijska nesigurnost manifestovala se kroz bol u donjem dijelu leđa u području povezanom s temeljnom podrškom i sigurnošću. Počeo sam raditi s financijskim savjetnikom i terapeutom na svojim dubokim strahovima vezanim za novac i sigurnost. U roku od 6 mjeseci moj bol se smanjio za 80%. Tijekom proteklih godina radio sam sa stotinama klijenata i svjedočio sličnim transformacijama. Evo još nekoliko primjera. Jasmina, 40-godišnja majka 2 djece, patila je od hroničnih migrena koji su je onesposobljavale nekoliko dana mjesečno. Nakon što smo otkrili da se njene migrene pogoršavaju kada potiskuje ljutnju, posebno prema svom suprugu, počela je učiti zdravije načine izražavanja emocija. U roku od 3 mjeseca njene migrene su se smanjile za 70%. Goran, 52-godišnji izvršni direktor, imao je neobjašnjive probavne probleme više od 5 godina. Gastroenterolozi nisu mogli pronaći konkretan uzrok. Tokom našeg rada postalo je jasno da je Goran preuzeo kompaniju od svog oca i osjećao ogroman pritisak da živi prema njegovim očekivanjima, iako je duboko želio raditi nešto drugo. Njegov probavni sistem je bukvalno nije mogao probaviti život koji je živio. Nakon što je počeo iskreno komunicirati sa ocem i postepeno preusmjeravati kompaniju prema svom vlastitom viđenju, njegovi probavni problemi su se počeli povlačiti. Ovi primjeri nisu izolovani slučajevi. Oni predstavljaju obrazac koji sam vidio stotinama puta. Tijelo koristi fizički bol kao signal da nešto u našem emocionalnom ili psihološkom životu zahtijeva pažnju. Praktične strategije za prekid začaranog kruga. Sada kada smo identifikovali 9 načina na koji se vaš stres može manifestovati kroz fizičku bol, želio bih vam dati praktične strategije za prekid ovog začaranog kruga. Strategija 1. Tijelo-um skeniranje. Ova jednostavna tehnika može vam pomoći da identifikujete gdje se stres nakuplja u vašem tijelu prije nego što se manifestuje kao bol. Odvojite 5 minuta svaki dan da sjednete u tišini. Zatvorite oči i duboko dišite. Postepeno usmjerite svoju pažnju na svaki dio tijela, počevši od vrha glave do vrhova prstiju. Kada primijetite područje napetosti, zamislite kako vaš dah teče u to područje, noseći kiseonik i opuštanje. Pitajte to područje: šta pokušavaš da mi kažeš, i budite otvoreni za bilo koji odgovor koji se pojavi. Strategija 2. I emocionalno pisanje. Istraživanja Jamesa Pennebakera sa Univerziteta u Teksasu pokazala su da pisanje o emocionalnim iskustvima može značajno poboljšati fizičko zdravlje. Evo kako to možete implementirati.
Odvojite 20 minuta dnevno tokom 4 dana. Pišite o najdubljim mislima i osjećanjima vezanim za neki emocionalno teški događaj ili situaciju. Ne brinite o gramatici ili pravopisu, ovo je samo za vas. Fokusirajte se na povezivanje događaja sa osjećanjima i na otkrivanje bilo kakvih uvida ili značenja. Strategija 3. Mindfulness meditacija. Brojna istraživanja pokazuju da mindfulness meditacija može značajno smanjiti upalu u tijelu i poboljšati fizičko zdravlje. Studija objavljena u časopisu Journal of Alternative and Complementary Medicine pokazala je da osobe koje praktikuju mindfulness meditaciju 15 minuta dnevno tokom 8 sedmica pokazuju smanjenu proizvodnju hormona stresa i poboljšano funkcionisanje imunološkog sistema. Evo jednostavne mindfulness prakse koju možete početi odmah. Sjednite udobno i zatvorite oči. Fokusirajte se na svoje disanje, primjećujući senzaciju zraka koji ulazi i izlazi iz vašeg tijela. Kada vam odluta, a hoće, nježno ga vratite na disanje bez samokritike. Počnite sa 5 minuta dnevno i postepeno povećavajte na 15 minuta. Strategija 4. Tjelesni pokret kao lijek. Naše tijelo je stvoreno za kretanje, a nedostatak kretanja može dodatno pogoršati fizičke manifestacije stresa. Međutim, nije svaki pokret jednako koristan. Ključ je pronaći aktivnosti koje vam donose radost i opuštanje. Istraživanje objavljeno u časopisu Nature pokazalo je da se nivoi hormona stresa značajno smanjuju nakon samo 20 minuta boravka u prirodi. Kombinirajte to sa blagom fizičkom aktivnošću i imate moćan lijek. Evo nekoliko prijedloga. Šetnja u prirodi barem 3 puta sedmično po 30 minuta. Yoga ili tai chi koji kombinuju tjelesni pokret s disanjem i mindfulness praksom. Plesanje uz omiljenu muziku u privatnosti vašeg doma, ovo nije samo fizička aktivnost, već i oslobađanje emocija kroz pokret. Strategija 5. Socijalna povezanost kao lijek. Ljudi smo društvena bića, a izolacija može značajno pogoršati naš stres i fizičke simptome. Harvardska studija koja traje već više od 80 godina pokazala je da je kvalitet naših odnosa jedan od najsnažnijih prediktora zdravlja i dugovječnosti. Evo kako možete jačati svoju socijalnu povezanost. Svjesno radite na produbljivanju postojećih odnosa kroz iskrenu komunikaciju. Redovno se povezujte s ljudima koji vas podržavaju i s kojima se osjećate sigurno. Razmislite o pridruživanju grupi s sličnim interesima, bilo online ili uživo. Strategija 6. Rad sa stručnjakom. Ponekad naš emocionalni teret zahtijeva profesionalnu pomoć. Rad s terapeutom, savjetnikom ili life coachom može pružiti siguran prostor za istraživanje dubljih uzroka vašeg stresa i boli. Prema istraživanju objavljenom u časopisu Psychotherapy Research, 70% ljudi pokazuje značajno poboljšanje mentalnog i fizičkog zdravlja nakon terapije. Međutim, važno je pronaći pravog stručnjaka za vaše potrebe. Razmislite o kognitivno-behavioralnoj terapiji KBT, koja pomaže u prepoznavanju i mijenjanju negativnih obrazaca razmišljanja. Psihosomatskoj terapiji koja se specijalizira za vezu između uma i tijela. EMDR terapiji ako je vaš stres povezan s traumom. Životni stil i dugoročne promjene. Iako su ove strategije izuzetno efikasne za ublažavanje trenutnih simptoma, dugoročno zdravlje zahtijeva sveobuhvatne promjene životnog stila. Evo nekoliko ključnih aspekata koje treba razmotriti. Ishrana i stres. Ono što jedemo direktno utiče na naš odgovor na stres. Namirnice bogate rafiniranim šećerima i prerađenom hranom mogu povećati upalu u tijelu i pogoršati fizičke simptome stresa. Studija objavljena u časopisu The American Journal of Clinical Nutrition pokazala je da mediteranska prehrana, bogata antioksidansima, omega-3 masnim kiselinama i vlaknima, može značajno smanjiti markere upale u tijelu. Ključne promjene koje možete uvesti je: povećajte unos voća, povrća i orašastih plodova. Uključite izvore zdravih masti poput maslinovog ulja, avokada i ribe. Smanjite unos prerađene hrane, šećera i alkohola. Hidratizirajte se, dehidracija može pogoršati simptome stresa. San i oporavak. Kvalitetan san ključan je za oporavak tijela od stresa. Tokom dubokog sna vaše tijelo radi na obnavljanju oštećenih tkiva i regulaciji hormona, uključujući one povezane sa stresom.
Fascinantno istraživanje sa Univerziteta u Chicagu pokazalo je da samo jedna noć nedovoljnog sna, 4 sata umjesto 8, može povećati nivo upalnih markera u tijelu za čak 40%. Savjeti za poboljšanje kvaliteta sna je: održavajte redovan raspored spavanja, čak i vikendom. Stvorite ritual prije spavanja koji vas opušta, topla kupka, čitanje, lagano istezanje. Ograničite izloženost plavom svjetlu, mobiteli, računari barem sat vremena prije spavanja. Održavajte spavaću sobu hladnom, tamnom i tihom. Postavljanje granica. Mnogi od nas razvijaju fizičke simptome jer ne znamo reći ne zahtjevima drugih. Postavljanje zdravih granica ključno je za upravljanje stresom i prevenciju bolesti povezanih sa stresom. Studija objavljena u Journal of Occupational Health Psycholog pokazala je da zaposleni koji su naučili postavljati zdrave granice na poslu pokazuju niže nivoje hormona stresa i manje fizičkih simptoma poput glavobolje i bola u leđima. Kako početi postavljati zdrave granice je: prepoznajte svoje limite i komunicirajte ih jasno i bez izvinjenja. Praktikujte govorenje ne bez dugačkih objašnjenja ili osjećaja krivice. Redovno provodite vrijeme u aktivnostima koje vam donose radost i opuštanje. Razmislite o tome da smanjite izloženost ljudima i situacijama koje vas iscrpljuju. Različite kulturološke perspektive na vezu uma i tijela. Fascinantno je kako su različite kulture širom svijeta prepoznale vezu između uma i tijela davno prije moderne medicine. Tradicionalna kineska medicina, TCM, koja postoji već više od 2000 godina, temelji se na konceptu i životne energije koja teče kroz tijelo putem energetskih putanja zvanih meridijani. Prema ovoj tradiciji, bolest nastaje kada je protok i blokiran ili neuravnotežen, često zbog emocionalnih faktora. Na primjer, prema TCM-u, jetra je povezana s ljutnjom, bubrezi sa strahom, srce s radošću, pluća s tugom, a slezena s brigom. Pretjerane ili potisnute emocije mogu poremetiti odgovarajuće organe i dovesti do fizičkih simptoma. Ajurveda. Drevni indijski medicinski sistem Ajurveda, koji datira više od 5000 godina unazad, prepoznaje 3 osnovne energije ili doše koje upravljaju svim tjelesnim funkcijama: vata, zrak i prostor, pita, vatra i voda, i kapha, zemlja i voda. Prema ajurvedskoj medicini, emocije poput straha i anksioznosti mogu narušiti vata došu, ljutnja može pogoršati pitu, a vezanost i pohlepa mogu narušiti kapfu. Ove neravnoteže manifestuju se kao specifični fizički simptomi i bolesti. Šamanizam i domorodačke tradicije. Mnoge domorodačke kulture širom svijeta imaju holističko razumijevanje zdravlja koje ne odvaja um od tijela. Na primjer, među starosjedilačkim narodima Amerike postoji koncept medicinske točke, ideja da se zdravlje postiže kada su um, tijelo, duh i emocije u ravnoteži. Šamanski iscelitelji često govore o duhovnim uzrocima fizičkih bolesti i koriste rituale, biljke i ceremonije za liječenje osobe na svim nivoima. Moderna integrativna medicina. Ohrabrujuće je vidjeti kako moderna medicina sve više prihvata ove drevne mudrosti. Polje integrativne medicine, koje kombinuje konvencionalnu zapadnu medicinu s komplementarnim pristupima, doživljava brz rast. Instituti poput Centra za integrativnu medicinu na Univerzitetu Arizona i Benson Henry Instituta za medicinu uma i tijela pri bolnici Massachusetts General provode rigorozna istraživanja o efikasnosti ovih holističkih pristupa. Kako promijeniti svoj odnos prema boli? Jedna od najmoćnijih transformacija koju možete doživjeti jest promjena vašeg odnosa prema boli. Umjesto da je vidite kao neprijatelja kojeg treba izbjegavati ili potisnuti, možete početi gledati na nju kao na poruku od vašeg tijela, mudrog saveznika koji vas pokušava nečemu naučiti. Od borbe do slušanja. Kada se pojavi bol, naša instinktivna reakcija često je borba protiv nje, uzimamo lijekove, ignorišemo je ili se ljutimo zbog nje. Ali šta bi se dogodilo kada bismo umjesto toga bili zahvalni na poruci? Sljedeći put kada osjetite bol, pokušajte ovaj pristup. Zastanite i priznajte bol, i primjećujem bol u svom ramenu. Zahvalite svom tijelu na poruci: hvala ti što mi pokušavaš nešto reći. Postavite pitanje: šta trebam znati o ovoj boli? Koja emocija ili stres možda leži ispod nje? Osluškujte odgovor, pa može doći kao misao, osjećaj ili intuicija. Praćenje i povezivanje.
Vođenje dnevnika fizičkih simptoma i emocionalnih stanja može vam pomoći da uočite obrasce koje inače ne biste primijetili. Jeste li ikada primijetili da se vaš bol u vratu pogoršava nakon razgovora s određenom osobom? Ili da vaš stomak reaguje kada ste suočeni sa određenom vrstom stresa? Napravite jednostavnu tabelu sa 3 kolone: datum i vrijeme. Fizički simptom i njegov intenzitet, skala 1-1-0. Emocionalno stanje i nedavni stresori. Nakon 2 sedmice, pregledajte svoj dnevnik i potražite obrasce. Ovi uvidi mogu biti neprocjenjivi za razumijevanje vašeg jedinstvenog jezika tijela. Prihvatanje i saosjećanje. Često je naš odnos prema vlastitom tijelu i boli pun nestrpljenja i osuđivanja. Zašto me opet boli glava? Nemam vremena za ovo. Ovakav stav zapravo može pojačati bol, stvarajući začarani krug. Prakticiranje samoprihvatanja i samosaosjećanja može prekinuti ovaj ciklus. Istraživanja Dr. Christine Neff, vodeće stručnjakinje za samosaosjećanje, pokazuju da ljudi koji praktikuju samosaosjećanje pokazuju manje simptoma anksioznosti i depresije, te bolje upravljaju stresom. Vježba samosaosjećanja za bol. Položite ruku na bolno područje, ako je to moguće. Recite sebi, ovo je trenutak patnje. Patnja je dio života. Mogu biti ljubazan prema sebi u ovom trenutku. Zamislite da šaljete nježnost i ljubav prema tom dijelu tijela, kao što biste učinili za voljenu osobu koja pati. Naučne inovacije i budućnost medicine uma i tijela. Polje psihoneuroimunologije i studije o tome kako utiče na nervni i imunološki sistem brzo se razvija, donoseći uzbudljiva otkrića o vezi između uma i tijela. Epigenetika. Jedno od najuzbudljivijih područja istraživanja je epigenetika. Studija o tome kako okolišni faktori, uključujući stres, mogu uticati na to kako se naši geni izražavaju, bez mijenjanja samog DNK. Revolucionarno istraživanje Dr. Stevena Coleasa Utla je pokazalo da hronični stres može aktivirati gene povezane s upalom i deaktivirati gene povezane s imunološkom odbranom. Ovo pruža direktnu biološku vezu između našeg mentalnog stanja i fizičkog zdravlja. Još fascinantnije istraživanja pokazuju da prakse poput meditacije, vježbanja i socijalne povezanosti mogu imati pozitivan utjecaj na našu epigenetiku, potencijalno preokrećući neke od štetnih učinaka stresa. Slikanje mozga i bol. Napredne tehnike slikanja mozga poput funkcionalne magnetne rezonance, fMRI, omogućile su naučnicima da posmatraju kako mozak procesuira bol i kako na to mogu utjecati faktori poput očekivanja, emocija i mindfulness prakse. Istraživanje provedeno na Univerzitetu u Offordu pokazalo je da mindfulness meditacija može promijeniti način na koji mozak procesuira bol, smanjujući aktivnost u područjima mozga povezanim s evaluacijom boli i povećavajući aktivnost u područjima povezanim s fokusiranom pažnjom. Mikrobiom crijeva i mentalno zdravlje. Možda najrevolucionarnije otkriće posljednjih godina je u području osi crijeva, mozak dvosmjerne komunikacijske mreže između našeg probavnog sistema i centralnog nervnog sistema. Istraživači sa Kalifornijskog univerziteta u San Diegu otkrili su da bakterije koje žive u našim crijevima proizvode neurotransmitere poput serotonina, dopamina i GABA i iste hemikalije koje regulišu naše raspoloženje, spavanje i odgovor na stres. Ovo otvara potpuno novi pristup liječenju i stresa i fizičkih simptoma kroz prehranu, probiotike i druge intervencije usmjerene na zdravlje crijeva. Dok dolazimo do kraja našeg putovanja kroz 9 bolesti koje nastaju zbog stresa i brige, nadam se da vam je jasnije koliko je duboka i značajna veza između vašeg uma i tijela. Vaše tijelo nije vaš neprijatelj. Ono nije odvojeno od vašeg uma. Ono je mudri saveznik koji vam pruža vitalne informacije kroz jezik senzacija, uključujući bol. Kada naučite slušati taj jezik, otvarate vrata dubokom iscjeljenju koje nadilazi površne tretmane i privremena olakšanja. Sjećate li se pitanja koje sam obećao na početku? Evo ga, šta mi tijelo pokušava reći ovom boli? Ovo jednostavno pitanje ima moć da transformiše vaš odnos prema fizičkim simptomima i pokrene putovanje samootkrića i iscjeljenja. Možda se pitate gdje početi sa svim ovim informacijama. Evo mog prijedloga. Prvi korak, izaberite jednu praksu svjesnosti iz ovog videa, bilo tijelovom skeniranje, mindfulness meditaciju ili vođenje dnevnika, i obavezujete se da ćete je praktikovati svaki dan tokom sljedećih 7 dana. Samo 7 dana.
Drugi korak, sljedeći put kada osjetite bol ili nelagodu, umjesto da posegnete za lijekom ili pokušate ignorisati, zastanite i postavite ono ključno pitanje, šta mi tijelo pokušava reći o ovom boli? Treći korak, sjetite se da niste sami na ovom putovanju. Razmislite o podjeli ovog videa s nekim ko bi mogao imati koristi od razumijevanja veze između uma i tijela. Često, kada podučavamo druge, najdublje podučavamo sebe. Putovanje iscjeljenja nije uvijek linearno. Biće uspona i padova, trenutaka jasnoće i trenutaka zbunjenosti. Ali mogu vam obećati da je putovanje vrijedno truda. Jer na kraju jedinstvo vašeg uma i tijela nije samo put do oslobađanja od boli, to je put do življenja punim, autentičnim životom koji zaslužujete. Hvala vam što ste ostali sa mnom do kraja ovog videa. Ako ste pronašli vrijednost u ovim informacijama, molim vas da podijelite ovaj video s drugima kojima bi mogao pomoći. A sada, imam poseban zahtjev za vas. U komentarima ispod, podijelite jednu konkretnu frazu koju ćete koristiti da podsjetite sebe da slušate svoje tijelo kada se pojavi bol ili nelagoda. Može biti jednostavno poput, šta mi tijelo pokušava reći ili nešto jedinstveno što rezonira s vama. Vaše fraze neće samo pomoći vama da se prisjetite ove prakse, već će također inspirisati druge koji gledaju video. Zajedno stvaramo zajednicu podrške i iscjeljenja. Ne zaboravite se pretplatiti na kanal za više videa o holističkom zdravlju, vezi uma i tijela i praktičnim strategijama za življenje uravnoteženog života. Do sljedećeg videa, sjetite se da slušate mudrost svog tijela, ono vam govori upravo ono što trebate čuti.